Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na kanal Gamela Sweetheart. Danas ću praviti cimet rolnice koje su veoma mekane, ukusne, djeca ih obožavaju. Mnogi se plaše da ih naprave, ali vidjet ćete da je ovaj recept vrlo jednostavan i nadam se da će vam se svidjeti. Tijesto ću umjesiti mikserom. Uz dijelo od miksera dodat ću 500 g brašna i napraviti blago udubljenje i dodati 30 g suhog kvasca. Kvasec ću potopiti sa malo mlakog mlijeka i posuti šećerom i ostaviti 10 minuta da se kvasac aktivira. Potom ću dodati 100 g šećera, 3 žumanceta, 100 g omekšalog butera, 1 kašiku vanilinog šećera, prstohvat soli, 250 ml mlakog mlijeka i sa priključkom za tijesto umjesiti glatko mekano tijesto. Na pobrašnjenoj radnoj površini ručno ću još malo izraditi tijesto i onda ću ga ponovo vratiti u zdjelu, pokriti plastičnom folijom i ostaviti ga da odmara i da se udupla otprilike pola sata. U međuvremenu dok se tijesto odmara pripremit ću smjesu za filovanje. 3 bjelanaca sa 1 kašikom šećera umutit ću u čvrst snijeg. U 100 g brown šećera izmiješat ću 1 kašiku cimeta i 1 kašiku kakaa i to ću dodati umućenim bjelancima. Također dodat ću i 100 g mljevenih lješnika i 50 g mljevenog badema. Sada ću ovo sve fino izmiješati. Ako volite ovo smjesi možete dodati i 50 g suhih grožđica. Ako vam je smjesa gusta, slobodno je možete prorijediti sa 1 ili 2 kašike mlijeka. Potrebno je da se dobije jedna mekša smjesa kao pasta koja će se lako mazati preko tijesta. Tijesto je fino nadošlo i sada ću ga ovdje na ovoj pobrašnjenoj površini još malo izraditi da se ne lijepi za ruke i onda ću ga oklagijom razvaljati u obliku pravougaonika otprilike 30 do 40 cm. Tijesto ću premazati sa 50 g butera sobne temperature. Preko butera ravnomjerno ću nanijeti ovaj fil koji sam prethodno pripremila. Sada ću rolnice početi da motam sa ove uže strane. Ovako.
Sada ću tijesto uz pomoć strune prerezati na otprilike 2 cm širine. Tijesto također možete prerezati sa oštrim nožem, ali sa strunom će vam biti jednostavnije i neće vam se tijesto slijepiti. Sada ću rolnice prebaciti ovdje na ovaj pleh koji sam obložila sa papirom za pečenje. Redat ću ih tako da ovi krajevi budu okrenuti prema drugoj rolnici, da se ne bi odmotavali. Rolnice ću sada prekriti i ostaviti ih još 10-ak minuta da one još malo narastu. Uključit ću šporet da se ugrije na 200 stepeni Celzijusa i stavit ću ih da se peku otprilike 15 do 20 minuta ili dok one ne dobiju lijepu svijetlo brown boju. Pečene rolnice treba ostaviti malo da se ohlade i u međuvremenu napravit ću glazuru. Ovdje sam iscijedila 1 limun i dodat ću par kašika limunovog soka u 150 g šećera u prahu. To ću fino sve izmiješati i onda ću premazati rolnice. Chef kiss. Ona je puna fila, sva je mekana i veoma ukusna. Sada bih poželjela da možete da osjetite i kako divno mirišu, a mekane su kao duša. Eto, dragi moji, nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept i da ćete i vi probati da napravite ove cimet rolnice. To bi bilo sve za danas od mene i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas sve!